traje prepiska, razgovor sa Meštović prijevozom, ne mene kao načelnika u općini Brdovec, nego općenito sa svih jedinica lokalne samouprave koje Meštović prijevoz vozi. To je i Pušća, i Marija Gorica, i Dubravica, to je i Kraljevska Sutli, to je i Klanjac, to je i Kumrovec. Naime, u svim tim jedinicama vozi Meštović prijevoz, u nekim slučajevima čak povezujući sve te jedinice lokalne samouprave. Ja ovdje imam jako puno dopisa, ne znam koliko ste vi dobili u materijalu, ali evo, pokušat ću biti kratak i jezgrovi da kažem u stvari u kakvoj situaciji je Meštović prijevoz. Naime, Meštović prijevoz je izabran po javnom natječaju koje je Zagrebačka županija raspisala i on je po tome bio najjeftiniji prijevoz za ovo sve naše područje. Međutim, činjenica da taj Meštović prijevoz, a općenito prijevoznici grcaju u problemima i u dubiozama. Jedan od argumenata zbog čega je u zadnje vrijeme oni u gubicima, to je zbog povećanja cijene goriva, što je evidentno, ali i povećanje cijene rada. I to je ono što u stvari akumulira konstantne gubitke u Meštović prijevozu. I u ovim sastancima koje mi održavamo načelnici sa Meštović prijevozom, se stalno žalio na to i u jednom dopisu evo naveo i činjenicu da on godišnje ima 3,5 milijuna kuna gubitaka na svim ovim linijama koje su na području ovog našeg Zaprešićkog kraja i dijela Zagorske županije. I on je tražio od nas povećanje na godišnjoj razini od 900.000 kuna kako bi mogao pokriti 900.000 kuna svi skupa kako bi mogao pokriti sve te gubitke, odnosno neće pokriti, ali da smanji gubitke na svemu na tom prijevozu.